Zadnje pitanje. Okay. A dobro si pitanje postavio za mene u vezi Isusa, jer ja sa tim Isusom imam onako čudan put. Kao prvo, makar sam jako klinac išao kao jednogodina vjernake pričast i tak dalje, ali zapravo nisam vjernik, nisam išao nikad u crkvu i jednostavno nisam. Ajmo reći da sam se smatrao da nisam vjernik. E, sad ne ulazim u onu podjelu vjernik ateist koja je meni isto totalno glupa, jer ja u isto vrijeme vidim da svemir ima strukturu, vidim da ima geometriju. Da li ta geometrija nekog bića ili sama po sebi, ja to ne znam. To onda bi bilo agnostik, ali ja ne znam. Dakle, ovako to je bilo. Prvo sam, gledajući kad sam ušao u svijet alternativne povijesti, alternativne arheologije, to je bilo kraj 90-ih opet, jedi kuklinac sam, kraj 90-ih pa početno 21. stoljeća, prvo su se pojavljivali ti tekstovi i odjedno sam vidio, gle, zanimljivo, Isus nije uopće povijesna ličnost. Ne, prvo se dogovorila knjiga Sveta krv, Sveti grad. To je nama bilo u to vrijeme kraj 90-ih i sad se to vidjelo, aha, vidiš, Isus je čovjek. I sad se to opisivalo kako je njegova krv, zapravo njegovi potomci kroz Mariju Magdalenu išli dalje. Cijela priča koja je korištena za Davičev kod. I to je znači bio čovjek, Isus je čovjek. Ok, to nas jako tad uzbuđivalo, bilo je to fora. Međutim, i još potomci živi, ali u isto vrijeme sam si mislio što ako kasnije, onda kasnije sam proučavao knjige u kojima se vidjelo da zapravo možda Isusa uopće nije bilo. Dakle, imaš čudnu situaciju, u prvom stoljeću se piše povijest, da su svi rimski povijestničari, niko ne spominje Isusa uopće. Kao da čovjeka nema, kao da je uopće nije postojao, jedina priča je ova biblijska priča. Onda kažu da ima četiri izvora gdje se spominje Isus u starim izvorima, onda ustanoviš da su tri od njih već dokazano biblijski falsifikati od strane biblijskih znanstvenika, jer u ta religijska vremena falsificiranje bilo od Boga, falsificiraš radi Boga. A četvrti je potpuno apstraktan, pročitaš ga Hristos, Hristos, to je Hristos i Hristos u to vrijeme puno toga značilo. Čitaš Svjetske smrtkog mora i ti biš da ono je pričao o nečem drugom. I onda sam u jednoj fazi zaključio da jednostavno Isusa nikad nije bilo. Nisam mogao nigdje naći traga o njemu izvan ove priče, onako nekog realnog traga, ajmo reći, objektivizirajuće. U redu. I tako sam se ja pomirio s tom pričom i to mi se je uklapalo, znaš ono. I znao sam ja sa ove mitologije koje poziru bio Isus u Indiji, pa bio ovdje, pa bio ondje, pa ono, sve te moguće. Onda se sjećam kad je Ačarija izdala knjigu, pa ti vidiš, aha, vidiš, zanimljivo, rađa se sunce u djevici, pa sam vidio da, recimo, priča o Isusu ima jako puno elemenata solarnog mita. I ljudi prije nove ere su zapravo uvijek govorili o suncu, znajući da govore o suncu, kad su ga antropomorforizirali, nema veze, kad su mu pridavali ljudska obličja, oni nisu mislili da je on stvarno čovjek. A onda u jednoj fazi mi se činilo da su oni od sunca pomislili da je stvarno čovjek, pa tak nastao Isus koji hoda po vodi, ko što sunce hoda po vodi, takve stvari. Mm-hmm. I to je bila jedna priča s kojom sam bio zadovoljan. Zato, kao što vidiš, ja sebi više ništa ne vjerujem, jer sam vidio u životu da čovjek, da kako napreduje dalje, da dolaze stvari pomoću kojih mora i revidirati što je mislio na trenutku. I onda sam prije 2 godine, 3 radio sa Stjepanom Đurnikom emisiju u Torinskom platnu. Za koje sam ja prije čuo, ali nisam se time bavio. I on je stvarno veliki stručnjak za to. I sad sam ušao u temu. Prvo, kako tu temu sublimirati. Vidim, ja ima 32, 34 dokaza koje međusobno jedne druge podržavaju u vezi tog platna. Kao prvo, ona priča da je to platno iz 13. 14. stoljeća, da je to dokazano ovim analizama, ta priča otpada. Iz razloga što, kao prvo, to platno ima u sebi neka oštećenja i vidi ga se da je prikazano u 12. i 8. i 7. stoljeću negdje drugdje, znači postojalo je prije. Kao drugo, oni su dobili 3 mjerenja ugljika, razna, pa su izračunali prosječnu brojku. Ovaj dobio 800 godina, ovaj 1000, ne znam koji, onda su rekli prosječno 1500. I svi su poslije dobili neke nagrade. Tako da je izgledalo kao da su ti ljudi koji su htjeli točno staviti na Torinsko platno zapravo bili klasični plaćenici. Jer, ti kad ješ gledati razne stvari, dakle to platno je analizirano iz svih mogućih načina. Gledalo se da li odgovara priči u ranama, slikalo se, mjerilo, krv se mjerila, krvne grupe, sve. Znači ti imaš 32 različita dokaza koji govore da to platno zaista sudjelovalo u fantastičnom događaju. Kao prvo, tragovi peluda i trnja su endemičke vrste koje rastu samo u Judeji. Sad pričam samo neke. Kao drugo, taj prikaz o platnu nije nacrtan. Melanonski testovi, melaninski. Ne mogu se, oni su pokazali da ono može biti... Bilirubinski. Ne, bilirubinski su vezani uz krv, koji su pokazali krv, ali imaš ove koji pokazuju da, recimo, je platno staro između tipa 1500 i 3000 godina, znači opet se uklapa u okvir. Onda imaš istraživanje te slike, tog prikaza u platnu, za koji se vidi da on zapravo nije nacrtan na platnu. Njega možeš, pustiš lampicu s traga, ti njega vidiš, ti vidiš da on utkan u samo tkivo,
tkivo od čega je to rađeno, to, to platno. I tako imaš jedno 32 dokaza, probali smo sažeti u toj emisiji kad sam sam pisao neke članke, zato mi odjedno bilo zanimljivo, kako jedan fizičar rekao ovako, u ovom platnu se dogodio nevjerojatan energetski događaj, jer da bi ovaj lik bio tu ucrtan, vi morate imati energiju sunčevog lasera koja će u isto vrijeme imati IP adresu preciznu za svaki atom i elektron da ovo napravi. Kako god da bilo, da ne duljim, jer to nije priča koja se suvislo može ispričati u 15 minuta, a na kraju krajeva nisam ni siguran da me pamćenje sad dobro služi bez pripreme da bi točno neko sve podatke, ali lako se mogu pogledati u emisiji. Odjednom ja vidim čovječe, gledajte, torinsko platno je stvarno sudjelovalo u događaju, dogodio se energetski fenomen. I to mi je nekako, to torinsko platno mi je nekako kad sam vidio baš vrak se krije u detaljima, a i Isus se krije u detaljima, očigledno. Sve se krije u detaljima. Ona mi je odjednom, nije mi je bilo drago, meni je bilo puno ljepša moja slika, a nema Isusa. Sve sam skužio, ovo je ovako, ovo onako, ovo onako, mani platov. Odjednom, i ovo torinsko platno mi je opet pokvarilo malo planove. Može se reći da je Isus pokvario planove, ali malo, on je od uvijek to i radio. Pazi, paradoksalno da se danas crkva fura na poslušnost, dok je Isus bio sve samo neposlušan. I sad imaš dalje priča. I onda nakon tih stvari gdje sam vidio gledati torinsko platno pokazuje da bi zapravo stvarno događaj s Isusom mogao biti stvaran. I ta priča o tom platnu, kako je on išlo i kako se selilo, je nevjerojatna. Ali može ga se pratiti. Znaš kako je ono sudjelo u jednom požaru, ima neka oštećenja. Ti kad vidiš da je ono izloženo negdje, oglas je bio da ga ljudi mogu doći pogledati, vidiš da ima ista ta oštećenja kao i 1000 godina kasnije. Onda vidiš da je to isto platno. Sve taj put, da. I onda sam u zadnje vrijeme se susreo sa Rudolfom Steinerom, kog nisam prije toliko čitao, bio mi jednostavno pretežak. Ali kako sam otkrio da će taj čovjek apsolutno sve, on je stvarno bio pravi kanal. Mislim, osim što je smislio Waldorfsku školu, biodinamičku poljoprivredu, organsku arhitekturu, euritmiju i sve te stvari, davao ta predavanja u kojima on opisivao tu kako je neku duhovnu znanost. I sad odjednom sam naletio nekim tekstovima o njemu gdje on pričao o Isusu, pa da ljudi brkaju, da ljudi, da Isus je kao osoba je jedan čovjek, a i energija Krista koja je došla u njega druga. Znači sad on odvaja osobu od energije Krista. Znači više nije Isus Krist, nego je Isus i Krist. To je toliko daleko koliko sam do sada došao. Znači kad me pitaš za Isusa, imao sam faze dok nisam uopće o njemu razmišljao, onda sam imao faze dok sam mislio da je čovjek čitajući krv sveta, krv sveti gral, pa onda kad sam ušao ove druge teme solarnih mitologija, čari, onda sam tu zaključio da ga uopće nije bilo. Onda u trećoj fazi kad sam proučavao torinsko platno, sam rekao ne, torinsko platno je za mene vrlo uvjerljivo. Ali ako je ono točno, i dalje, i onda sad ja mogu samo reći onako koliko znam da torinsko platno svjedoči o velikom energetskom događaju i koje korelira s pričom. A da li on postojao, nije bio? Pazi, fakat ga se nigdje ne spominje. Meni je fora što taj fenomen bljeska koji se navodno desio, što ti kažeš, što je energetski nekakav... Događaj koji je upisao, koji je ucrtao, pazi, on je ucrtao taj lik. Što bi kao išlo u korelaciju sa uskrsnućem, sad da li ne, pa o tom se radi, oni to zovu uskrsnućem. Ja ne želim uopće koristiti taj izraz, ja ne znam ni šta je to uskrsnuće. Dapače, znaš zašto meni Isus nije se uklapao u formulu? Kad sam ja jedno vidio da postoji drvo života u svemiru, da postoji fraktalna geometrija, da kvazari i crne rupe reflektiraju, znači da imaš jedan skalirani svemir gdje kvazari i crne rupe reflektiraju u središnju os, a onda sunčevi sustavi reflektiraju u središnju os galaksije crnu rupu, odjednom sam si mislio šta će takvom, dakle, obično se učilo da je Bog poslao Isusa na zemlju kao svog sina, ali kako sam ja sad vidio da ta fraktalna geometrija nalikuje Bogu, znači svako je odraz nje, sve prisutna je, nevidljiva je, nematerijalna, to ti isti opis Boga. Nevidljiv, nematerijalna, svaka odraz njega. Onda sam si mislio... I mi smo na njegovu sliku. Pa, a jesi po fraktalnoj geometriji, odnos ruku, odnos... Ono što zapisao u principu, ha, mislim. Ali po fraktalnoj geometriji, ne po liku da evo njega izgleda s brkovima. E sad šta se tu događa? Sad bi totalno nimalo smisla da kozmičko drvo životinje, da fraktalna geometrija šalje svog sina na zemlju. Mislim, to je bilo totalno glupo. Znači sad se odjednom Isus meni nije uklapao u moju vlastitu paradigmu, koju sam također stvorio u svom umu. I tako, evo, sad sam ti ispričao svoju evoluciju, što sam i kada mislio o tome, i ne mogu ti ništa više od toga reći. Ostalo sve mogu sažeti u dvije riječi, ne znam. Jer, kuš, ako... To nije tema u kojoj se možeš baš 100% sa sigurnošću uvjeriti.